Što se tiče Okučana, dakle, održan je sastanak, potpredsjednik vlade Medved, tu si tamo, je bio na tom sastanku, bili su predstavnici svih protokola, dogovoren je sukcesivni protokol, kao što je bilo u Jasenovcu, kao što je bilo na Plitvicama, tako će biti Okučina, Okučanima. Nema nikakvog cirkusa, ne znam uopće čemu takva rečenica i čemu takav komentar. Mi dolazimo u Okučane 26 godina nakon vojno-redarstvene operacije Bljesak da iskažemo naše poštovanje prema poginulim hrvatskim braniteljima koji su oslobodili zapadnu Slavoniju u tom trenutku i to je jedini razlog zašto idemo tamo. A još jedan put ponavljam i oko toga čvrsto stojim, nema nikakvog glumatanja, nema nekakvog fingiranog zajedništva o ceremoniji zajedničkog polaganja vijenaca. On je predsjednik Republike, polaže svoj vijenac, Hrvatski sabor polaže svoj vijenac, vlada polaže svoj vijenac. Na taj dan bitni su hrvatski branitelji, a ne nekakvo hinjanje zajedništva i suradnje, a istodobno bacanje hrpetine uvreda na drugo. Tu se jednostavno javnost mora navići. To je cijena nekulturnog komuniciranja.